Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 27. lipanj 2026. Venezuela. 1600 spasilaca traga za 54.000 nestalih nakon potresa. U Venezueli je u tijeku potraga za 54.000 nestalih osoba nakon 2 snažna potresa. Na terenu je angažirano 1600 spasilaca, a pridružilo im se i 14.000 vojnika i policajaca koji patroliraju i provode zaštitne mjere u najpogođenijim područjima. Privremena predsjednica Delcy Rodriguez izjavila je da se očekuje dolazak spasilačkih timova iz još 10 zemalja. Potresi su pogodili državu ovog tjedna, a prethodno je objavljeno da je poginulo više od 900 ljudi. Venezuela. Više od 900 poginulih u potresima, 1600 spasilaca na terenu. Venezuelska vlada objavila je da je 1600 stranih spasilaca stiglo u zemlju kako bi pomogli u potrazi za nestalima nakon 2 snažna potresa koje su pogodila zemlju ovog tjedna. U potresima je poginulo više od 900 ljudi, a privremena predsjednica Delcy Rodriguez izjavila je da se očekuje dolazak spasilačkih timova iz još 10 zemalja. U najteže pogođenom području Laguara, gdje je uništeno ili oštećeno najmanje 100 zgrada, raspoređeno je 14.000 vojnika i policajaca radi održavanja reda i sigurnosti. Tijekom subote primljeno je 17 letova s više od 1600 članova spasilačkih timova, a najavljeno je još 25 letova u sljedeća 24 sata. Više od 900 žrtava potresa u Venezueli, stiže 1600 spasioca. Venezuelska vlada izvijestila je u subotu o više od 900 poginulih u 2 snažna potresa koje su pogodila zemlju ovog tjedna. U pomoć unesrećenima stiglo je 1600 stranih spasioca koji će sudjelovati u potrazi za preživjelima. Vlasti su istovremeno ograničile pristup najpogođenijim područjima države. Njemačka bilježi novi temperaturni rekord od 41,5 Celzijevih stupnjeva, oštećene autoceste. U subotu je u Njemačkoj ponovno oboren temperaturni rekord s izmjerenih 41,5 stupnjeva Celzijevih u saveznoj pokrajini Sachsen-Anhalt. Policija diljem zemlje upozorava na oštećenja asfalta na autocestama, zbog čega su neke dionice na istoku zemlje zatvorene. Toplinski val koji pogađa Europu uzrokuje kaos u prometu i probleme s infrastrukturom. Vlasti su izdale crvena upozorenja, a otkazuju se javna događanja i sportski susreti. Hrvatska nogometna reprezentacija uoči utakmice s Ganom, pobjeda ili remi za prolazak u 16. finala svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija večeras igra odlučujuću utakmicu svjetskog prvenstva protiv Gane. Za siguran plasman u 16. finala vatrenima je dovoljan bod, dok bi im i poraz od jednog pogotka razlike mogao osigurati prolazak kao jednoj od najboljih trećeplasiranih reprezentacija. U slučaju poraza, Hrvatska bi ovisila o ishodima drugih utakmica i poretku u drugim skupinama. Gana je već matematički osigurala prolazak dalje. Analitički modeli daju Hrvatskoj visokih 84% šanse za plasman u drugi krug natjecanja. Hrvatska večeras igra ključnu utakmicu protiv Gane za prolazak u nokaut fazu svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija večeras u Filadelfiji igra odlučujuću utakmicu grupne faze svjetskog prvenstva protiv Gane. Za siguran plasman u osminu finala vatrenima je dovoljan bod, dok bi pobjeda mogla osigurati prvo mjesto u skupini. U slučaju poraza, Hrvatska bi mogla ovisiti o drugim rezultatima i potencijalno ne bi prošla kao jedna od najboljih trećeplasiranih momčadi. Gana je već osigurala prolazak u nokaut fazu, što im omogućuje igru bez pritiska, ali i dalje žele poboljšati svoju poziciju. Hrvatsku zahvatio toplinski val, temperature diljem zemlje prelaze 35 Celzijevih stupnjeva. Velik dio Europe, uključujući Hrvatsku, zahvatio je toplinski val koji je u subotu donio temperature iznad 35 Celzijevih stupnjeva u mnogim mjestima. Najviše izmjerene vrijednosti dosegnule su 37,2 Celzijeva stupnja na Splitskom Marijanu i 37,1 Celzijev stupanj na Hvaru. DHMZ je izdao crvena upozorenja za dijelove zemlje zbog ekstremne vrućine, označavajući vrlo veliku opasnost za zdravlje. U cijeloj zemlji na snazi su različiti stupnjevi meteoalarma. Prethodna upozorenja najavljivala su temperature do 39 Celzijevih stupnjeva i očekivala vrhunac toplinskog vala. Snažan potres magnitude 6 pogodio Afganistan,
osjetio se u Pakistanu. Snažan potres Magnitude 6 pogodio je područje Hindukuša u Afganistanu u subotu. Podrhtavanje se osjetilo od Kabula do susjednog Pakistana, uključujući okrug Swat. Ljudi su u panici istrčali iz svojih domova, a žene i djeca su plakali. Potres se dogodio na dubini od 100 km. Ranije istog dana, potres Magnitude 5.4 pogodio je Pakistan. Toplinski val zahvatio Europu. Hrvatsku očekuje vrhunac s temperaturama do 39 Celzijevih stupnjeva. Snažan toplinski val koji tjednima pogađa Europu nastavlja rušiti temperaturne rekorde i širi se prema istoku. Dok su zemlje poput Velike Britanije, Francuske i Njemačke već zabilježile ekstremne vrućine, meteorolozi upozoravaju na nastavak širenja prema Poljskoj. U Hrvatskoj se vrhunac toplinskog vala očekuje u nedjelju, s najvišim dnevnim temperaturama koje bi mogle doseći 39 Celzijevih stupnjeva. Zbog visokih temperatura, Državni hidrometeorološki zavod DHMZ izdao je upozorenje za cijelu zemlju, s crvenim alarmom na snazi za Riječku, Splitsku i Dubrovačku regiju, što ukazuje na izuzetno opasno vrijeme. Hrvatski građani slabo informirani o zdravlju bubrega, unatoč želji za preventivnim pregledima. Anketno istraživanje Hrvatskog društva za kronične bolesti, HDKB, pokazalo je da je informiranost hrvatskih građana o zdravlju bubrega i dalje niska. Istraživanje je otkrilo da 68% građana nikada nije razgovaralo sa svojim liječnikom o zdravlju bubrega, a 75% njih nikada nije dobilo preporuku za kontrolu bubrežne funkcije. Unatoč tome, 75% građana izrazilo je spremnost odazvati se preventivnim pregledima za rano otkrivanje kroničnih bubrežnih bolesti. Predsjednica HDKB-a, doktora SC Zrinka Mak, istaknula je da od kronične bubrežne bolesti u Hrvatskoj boluje između 10 i 12% građana, što predstavlja značajan broj ljudi koji bi mogli imati koristi od veće informiranosti i edukacije. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.